ABC Trader. Trgovanje. ABC Trader. Prozor Klikni i trguj omogućava izvršavanje tržišnih naloga. U njemu imate pristup cijenama ponude i potražnje za svaki instrument. Ovaj odjeljak omogućava trenutno izvršavanje prodajnih i kupovnih transakcija. Želite li dodati instrument u Klikni i trguj prozor? Povucite naziv odabranog instrumenta iz prozora Pregled tržišta i dobit ćete trenutni pristup i mogućnost trgovanja s tim instrumentom. Naprimjer, zanima li vas par euro-turska lira i želite kupiti? Povucite ga iz dijela Pregled tržišta i spustite u odjeljak Klikni i trguj. Odaberite s koliko lotova želite trgovati i kliknite na plavo polje Želite li kupiti ili na crveno polje Želite li prodati. Na kraju će od vas biti zatražena potvrda transakcije. Potvrdite nalog kliknuvši na Da. Napomena, vaš nalog je potvrđen. Sve otvorene pozicije mogu se vidjeti u panelu Otvorene pozicije u prozoru Portfelj trgovanja. Sada možete dodati i nalog Zaustavi gubitak vašoj otvorenoj poziciji. Prodajnu cijenu možete unijeti ručno ili koristeći padajući popis. Potvrdite učinjene izmjene tako što kliknete OK. Želite li zadati nalog Uzmi profit, pratite isti postupak. Prozor Otvorene pozicije daje nam potpune informacije o svakoj transakciji. Naziv instrumenta, vrijeme naloga, ukupan broj lotova, trajanje pozicije, cijena pri otvaranju, nalog zaustavi gubitak, nalog uzmi profit, proviziju, trenutnu tržišnu cijenu, swap, dobiti i gubitak. Osim toga, tu se nalazi i prozor za komentar, u kojeg slobodno unesite što želite kako biste detaljnije označili tu poziciju i lakše raspoznavali. Osim toga, moguće je preustrojiti prozor mijenjajući poredak stupaca, odnosno skrivajući one koji vas ne zanimaju. U tom slučaju, kliknite desnom tipkom na popis trgovanja i odaberite opciju Pregled personaliziranih tablica. Ovdje možete napraviti svaku promjenu koju želite. Da biste zatvorili poziciju, kliknite na ikonicu X i zatim potvrdite na OK. Dobit ćete povratnu informaciju da je nalog prihvaćen. Želite li onemogućiti daljnje potvrde? Samo na ovom mjestu uklonite kvačicu. Sada možete lakše trgovati i ne morate stalno potvrđivati. Što više, možete u tablici s postavkama promijeniti zadani volumen transakcije. Kliknite na postavke i odaberite svoj račun, postavke računa. Možete podesiti zadani volumen transakcije, omogućiti ili onemogućiti poruku upozorenja prije trgovanja, kao i poruke s upitima za potvrde. U prozoru Portfelj trgovanja nalazi se i prostor povijesti u kojem možete pregledati prošla kretanja zatvorenih pozicija. Odaberete li vremenski period, možete se fokusirati na odabrane završene transakcije zatvorene na određeni dan ili tijekom bilo kojeg odabranog vremenskog razdoblja. Osim toga, možete ih lako preuzeti ili isprintati. ABC Trader.